Bačkih planina i kanjona velikih litica, gdje se nebo s planinama spaja, a plava ih linija razdvaja, gdje borovi prkose vremenu i prirodi krećak u kamenu. Vrh planina munje obasjaju, grmljavine gromova nastaju, orlovi se s vjetrovima biju, sokolovi svoja gnjezda viju. Tu se vile s junaci badrule, imali maštanja, cijena im nije bila važna, za slobodu glava se davala i u takve planinske visine odrasle su glave mnogobitne. O potomstvu uvek su mislili makašim učinili. Vjekovima tako su radili, za slobodu stalno su borili, otadžbini uvek branik bili, za slobodu glave su gubili, otadžbinu uvijek su branili, pa su zato u svakome ratu doživjeli krvavu golgotu. Najljepšega godišnjega doba, na Vidovdanu mjesecu junu, kad se prvi raskosi naprave, koda ga je s planinskih visina u Tulovo donijela vila, njega poklonila. To ne može ni vila u gori da karakter i čvrstinu rodi, ko mi leva od babića diva, što je Vlatka mrdaka rodila, drugog sina Dobrica dobio, ime Lazar htio mu je dati, od imena toga nekoga odvrati. Mileva ga majka iznjedrila, ime sinu Vlatko poklonila, sa imenom u selu odrasta, u stabilnog čovjeka je stasa, imao
svoje snagu pravog diva, što priroda rijetko dariva. Vrline je Vlatku podarila, vrline je Vlatko nadgradio, pa je tako veličina bio. Uma bistra, a razuma čista, da razgovor uvijek razborita, a u društvu uvijek stamenita. U narodu vrlo poznat posto, da se pamti posle života, ta prirodna snaga i dobrota, moralnu je stabilnost stvorio, pozitivne ljudske osobine, u Vlatka se sve redom sali. Čuvenih pljevalja, pjesnik dalje o Vlatku nastavlja. Ko je bio, šta je radio i koja je dobra ostavio. Spartanski se samo vaspitao, pokolenju oslonac je dao, privređivo i smjelo radio, uvijek je na nogama bio, prošlost mi je i mila i draga. Kad iznjedi plemenitog Vlatka, potomstvo je visoko uzdigo, uslove mu za živo stvorio, da potomstvo ne mora da luta, ko slijedi njegovoga puta. Slijedi njegova načela, u životu nema problema, kako fino i lijepo zvuči, a milina ovlada u duši, roditelja takvoga imati, sve najbolje o njemu slušati. Njega će se potomci sjećati, s naraštajem vječno će živjeti. Ja to činim koliko god mogu, ističući zasluge njegove, da vrline njegove se znaju, da putokaz budu narastaju. Uvijek je budućnost gradio i vrline ljudske cijenio, karakterne osobine imao, moralnu je na visini bio, nikada nije sebe ponizio, za života stabilan je bio, duboku je starost doživio,
zadivio, kako treba kroz život raditi. I vrijednosti rodu ostaviti, da za primjer uvek uzimaju te vrijednosti što ne propadaju. Kako treba kroz život raditi, u tu ulogu do kraja živio, dok se nije u raj preselio, sada Vlatko u raju počiva. A svak neka o sebi razmišlja.